Pozdrav svima ljudi, ovdje Limun. Ovo je drugi put da snimam ovu epizodu. Uspio sam jumpera iz 6 pokušaja preći i Time Machine iz prvog pokušaja do 90%. Naravno, ovo se nije snimilo jer ja uopće nisam uključio fraps. Kako lijepo! Tako da sad moram ponovo iz početka prijeći ovaj level, tako da ne zanima me za bilo šta, samo ga idem preći ponovo. I ako ga ne pređem iz prve, ja ću nekog roknuti šakom. Ok ljudi, ja nisam dobro. Znate kako je moćno izgledalo, znači bukvalno iz prvog pokušaja Time Machine, ovo je onaj teški Evo ga, bukvalno ga sad drugi put prelazim. Vjerovatno ga neću uspjeti pokušati, neću ga vjerovatno uspjeti preći iz 6 pokušaja koliko već bilo. Za sad mi ide. Sad ove bodljikave. Ova epizoda je sada još i bolja. 2 pokušaja. Ništa ljudi, idemo na Time Machine. Ne pravi nikakvu posebnu reakciju. Zato što sam ga sad bukvalno malo prije prešao, imao sam 100% bolju reakciju, ali idemo na Time Machine. Kao što vidite, ovo su ovi teški leveli. Ja sam retardiran. Time Machine, idemo. Naravno da sad neću uspjeti kao prvi put, ali nama nije snimio! Jesam to opet na 90%. Ljudi, opet sam na 90% pao. A ništa, idem opet dok ga ne pređem, zar ne? Ok ljudi, skontao sam šta treba na kraju. Idemo, molim Boga sad da uspijem preći iz ovog pokušaja.
jas! Ljudi, napati se ja malo u ovoj epizodi. U sljedećoj epizodi nas čeka Cycles. Neću ga sad palit, neću palit Cycles. Nego ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro i čao.